Boris Milošević je dao svoju obranu i stanja spisa, ja bih zaključio da je istraga na kraju ili pre kraju i da ćemo u nekom kraćem vremenu dobiti njihovu odluku što će biti dalje u ovom postupku. Dakle, Milošević je zanegirao počinjenje kaznenog djela i ja mogu slobodno reći da ne postoji niti jedan jedini dokaz da je Boris Milošević potaknuo državni organ na bilo kakvu radnju, bilo dozvoljeno, bilo nedozvoljeno. Ne postoji takva radnja, ne može se identificirati, a posjećam, on je osumnjičen da je nekog potaknuo. Jedino, sve što je on napravio je dostavio dvije liste na zahtjev državnog organa. Poslušao ono što sam mu rekao i ništa više. Prema tome, u ovom momentu neću više govoriti o tome, ali opći zaključak je da je on poslužio kao smokin list kako bi se sakrila operacija koja je bila u tijeku, a on nije bio svjestan. A da li je rekao? Ana Mangas je njega zatražila to da. A on je postavio imena s obzirom na prijave s terena da su to firme koje imaju najviše šanse da dobiju, da osvoje visoki broj bodova, pa je pretpostavio da su najbliže ispod crte. Njemu nikad niko u nijednom momentu nije rekao da će, da se neće poštivati rang lista, da se neće spuštati crta i da će se dodjeljivati točka. Sve tome nije bilo ništa. Svjesni ste.